Evo još jedan ulomak od ulomaka, vjerojatno ih se još može naći. Vjerojatno se ne radi o velikim ulomcima, to su većinom ulomci veličine dlana, a ostatak i najveći dio aviona su zapravo njemački vojnici netom nakon pada samog aviona pokupili i odnijeli u Drniš. Moje ime je Andrija Nakić i arheolog po struci, zaposlenik tvrđave kulture. I zapravo prije što sam se priključio timu tvrđave kulture, 2018. sam počeo istraživati jedan događaj koji sam još slušao kad dite u svojoj obitelji. Naime, radi se o padu američkog aviona nedaleko od sela Brnjica, a jedan od kazivača koji mi je pomogao pri radu, odnosno gdje sam prvi put čuo za taj rad, je bila moja prababa koja je rodom iz Mirlović Zagore, gdje su se piloti zapravo ispustili padobrano. Znači, radi se o događaju iz 13.10.1944. gdje je američki bombarder prizemnio ovdje na ovoj lokaciji gdje se nalazimo nedaleko od sela Brnjica. Taj avion poletio iz talijanskog gradića Grotalje sa juga Apeninskog poluotoka, gdje su saveznici napravili bazu za svoje avione i za misije u središnjoj i istočnoj Europi. Konkretan avion koji se ovdje srušio je toga dana za metu imao grad Beč, odnosno željezničku infrastrukturu grada Beča i sekundarnu metu grada Graca. Poviše grada, djelovanje njemačke protuzračne obrane, avion je oštećen, te se avion u formaciji s ostalim avionima nakon izvršetka misije se vraćao prema bazi u Grotalju. Budući da su gubili na visini, shvatili su da se neće moći dovoći matične luke, te su odlučili se prizemljiti na Visu, gdje su već saveznici napravili aerodrom. Nedugo nakon toga su shvatili da se neće moći domoći ni Visa, te su odlučili s avionom zakrenuti u zaleđe Šibensko i odlučili su ga prizemljiti. Međutim, avion je sve više i više gubio na visinu, te se odlučili spasiti sa skokom sa padobrana. Svih 11 članova, koliko ih je posada činila, su preživjeli pad i srećom preživjeli su drugi svjetski rat. Nalazimo se na točnoj lokaciji mjesta pada, koje se nalazi ovdje ispred nas, a iza mojih leđa, koji kilometar se nalazi i selo Brnjica. Točnu poziciju pada sam, eto, pomoću svoga sina uspio locirati, budući da je on našao prvi komad aluminijske legure sa zakovicama i tako sam prepoznao prvi komad dijela aviona. Nakon toga smo analizirali ovo područje šire, napravljena je fotogrametrija samoga prostora, te su pokupljeni površinski nalazi koji se skupa sa arhivskim nalazima i kazivačima uklopljeni u jednu priču koja je rezultirala znanstvenim radom koji će uskoro biti objavljen u jednom časopisu Odjela za povijest i sveučilišta u Zadru. Zanimljiva je priča vezana za sudbinu avijatičara kojih je bilo 11, iako klasično često taj bombarder je sadržavao posadu od 10, ovaj put su imali 11. 11. je bio kirurg pri avijaciji, dr. Leslie Kaplan, koji je zapravo se nalazio u avionu tako da bi proučavao uvjete dostave kisika za avijatičare. Nakon što je prizemnio, on spada među onu devetoricu koji su zarobili ustaše i on završava na ispitivanju u Drnišu. Kaplan, koji je židovskog podrijetla, odmah se pozvao na Ženevsku konvenciju i na svome dog tagu je pokazao židovsku zvijezdu i prema onoj dokumentaciji kojom sam ja uspio raspolagati, prema njima su se, kao i prema ostatku skupine, su se odnosili humano. Nakon toga posada završava na ispitivanju u Zagrebu i nakon toga preko Graca završavaju zapravo u logorima, posebnim logorima za savezničke avijatičare raspoređene po Njemačkoj, konkretno Leslie Kaplan u Poljskoj. On je pomagao
stotinama američkih, odnosno savezničkih avijatičara dok je bio u logoru i pri završetku, odnosno po završetku rata je odlikovan visokim odličjima američke vojske. Ostala dvojica pilota koja su pala u ruke partizana, zapravo oni su bili smješteni kod lokalaca u selu Mirlovi Zagora. Jedan od njih je i kuća moga pradjeda i prababe Tonke i Ante Grgurice koji su mu previli rane i nakon dva dana su ih partizani otpratili preko Biograda, preko još nekih otoka koje oni nisu imenovali zato što su im bili nepoznati, do Visa i sa Visa do savezničke bolnice u Bariju, gdje su oni ispunili dio dokumentacije koja je eto deklasificirana i s kojom se ja raspolagao u trenutku kad sam pisao ovaj rad. Ovo istraživanje je kombinacija arhivskog rada, prvenstveno Missing Air Crew Reporta i Evasion, Escape and Evasion Reporta, dokumenata koji su pripadali američkoj vojsci. Imao sam sriće što je Nikola Ađija, brat Božidar Ađije, u svome dnevniku zapisao također ovaj događaj i Slobodna Dalmacija, ja mislim da je nadnevak 6.11.1944. koja se također referira na ovaj događaj. Najveći problem je bila samo lociranje mjesta pada, budući da su dijelovi jako sitni, no iz dnevnika Nikole Ađije saznajemo da su krupne dijelove odmah pri padu pokupili Nijemci koji su došli kamionom i pokupili sve krupnije dijelove aviona. Ovo je samo manji dio materijala koji je pronađen na ovoj lokaciji. Kao što vidite, većinom se radi o nekim dijelovima koji nisu veći od ljudske šake. Drugi dio je, kao što sam rekao, već završio u Drnišu. Ovo je dio materijala koji su pronađeni na ovoj lokaciji. Radi se o dijelovima tvrde aluminijske legure koji su često spojeni sa zakovicama, kao na ovome primjeru, ili pak se često pronalazu dijelovi rastavljenog aluminija, pa možemo zaključiti da je vjerojatno pri samome padu došlo do iskrenja i zapaljenja samog aviona. Također treba spomenuti da ovo nije jedini slučaj pada savezničkog zrakoplova na području naše županije, a da ne govorim na području Republike Hrvatske. Spletom povijesnih okolnosti područje Republike Hrvatske je odigralo značajnu ulogu u zračno područje Republike Hrvatske krajem Drugog svjetskog rata i nekakva je pretpostavka da samo na području Hrvatske nalazi oko 700 ovakvih lokacija koje sadrže dijelove olupljene aviona iz Drugog svjetskog rata, šta savezničkih, šta onih njemačkih ili talijanskih. Znamo za primjer Štuke nedaleko njemačkog aviona, nedaleko od otoka Žirja, ili oni primjeri američkih bombardera u akvatoriju otoka Visa.